Zatvoreni bazen u Korčuli prepun je mladih koji vrijedno treniraju, a to potvrđuje i brojka od oko 250 djece članova vaterpolo kluba KPK. Prošle godine smo imali i jedan autobus koji dolazi od Vela Luke, ove godine nešto malo problem sa tim. Znači, htjeli smo raširiti bazu i na Vela Luku, dolaze djeca iz Orebića, iz Trpnja, znači širimo se. Postigli smo zapažene rezultate što se tiče mlađih selekcija. Prošle godine je bio jedan solidan uspjeh i te prve momčadi, s obzirom da smo igrali sa domaćim momcima. Među mladim vaterpolistima se osobito ističe generacija rođenih 2004. koja je osvojila brojna prvenstva. Cijeli život mi je u vaterpolu, ono, želim postati profesionalni vaterpolista i treniram ono, svaki dan ovdje i ono, baš trudimo se svi, treniramo i tako. Kako su iskustva, bili ste na većim natjecanjima, najbolji si bio proglašen na turniru Domu Dovičić? Pa ono, to je veliki uspjeh za mene i ono, sretan sam radi toga i nije to ono, tek tako došlo, ja sam uložio puno truda u to i tako. Osim mlađih juniora vrijedno treniraju i svi ostali. Svaki dan po 2-3 sata minimalno teretana, bazen, subotom ujutro isto treniramo. Svi se trudimo da budemo što bolji i da uspijemo. Dobar rad kluba je prepoznatno. Za još bolje rezultate potrebni su suparnici kojima je za sada Korčula ipak malo predaleko.